Dobro jutro Sanja Roberte, dragi gledatelji. Zahvaljujući čarobnom napitku profesora baltazara naša dobrojutarnja ekipa ima, dobila je priliku otići u stvarnost kakvu si želi. Pa u ovoj našoj stvarnosti i odojak od je zdrav. A onda nekako u toj paralelnoj stvarnosti u kojoj možemo stvoriti sve što želimo, mi izgledamo otprilike ovako. Ovo je naš Luka Stamać. Ovo bi bili naši sugovornici koje ćemo vam tek otkriti. Ovo bih bila ja, ovo je Dubravko Topol kolega iz rasvjete, a Hrvoje Baranašić koji je inače vrlo marljiv u ovom trenutku odmara. Ono što je još bolje i ako pogriješimo imamo priliku ponoviti. Za razliku od naših sugovornika koji nemaju baš previše prilike za pogrešiti. Oni su direktor Zagreb filma, gospodin Vinko Brešan. Dobro jutro. Dobro jutro. I umjetnički direktor Zagreb filma Simon Bogojević Narad. Dobro jutro. Dobro gotovo. jutro. Dobro jutro ovdje smo došli svjetski dan animiranog filma, došli smo na set uh, animiranog filma Posljednji izazov. Kakav je to? Po čemu je taj izazov Posljednji izazov? Pa, za nas je to veliki izazov, ako <laughs> ćemo, pogotovo za Zagre film. Naime, mi se nalazimo u Savskoj ulici uh, i u Savskoj ulici smo mi, uh, je Zagre film, s pomoć Gradskog ureda za obrazovanje, kulturu i sport, otvorio zapravo prvi hrvatski studio stop animacije. Kad kažem stop animacije, to bi zapravo... To nije kraj animacije. Nije stop animacije, to zapravo znači ludka, studio za lutka film. Naime, Zagreb mi se odlučio da se orijentira prema lutka filmu, jer je vrlo teško konkurirati američkim ogromnim sredstvima na 3D animacije. Ovo nije jeftino, ali je vrlo toplo i, i ljudima može biti približiti jedan svijet animiranog filma na najbolji mogući način. Uh, Simone, u vašem bogatom iskustvu u kojem potpisujete različite uspješne vizualne identitete, pa čak i scenografiju u emisijama Hrvatske radio televizije, koliki je ovo vama izazov? E, ovo je jako veliki izazov, ne samo meni, nego cijeloj ekipi koja proizvodi film. E, naravno, tu je naš Božiter Trkulja, autor filma i redatelj. Mm. Koji drugog trenutka nije s nama, jer Kojom... žirira izvan zemlje. Žirira izvan zemlje, točno. I ovo ovaj, ovaj, je zaista jedan uh, produkcijski, užasno zahtjevan projekt. Mislim da je u Hrvatskoj prvi lutka film, prvi animirani film koji ima takav opseg što se tiče i lokacija i broja likova koji se pojavljuju u filmu i izrade samih setova. Koliko ima koji... likova? 30 like? Mislim da da, što je enormno zapravo, tako da smo zbilje ambiciozni sa ovim filmom. Jel vas slušaju lutke? kako koja <laughs> A, vinko posljednjih godina nekako se naša animacija hrvatska vraća bili smo ono sjajni pa nas nije bilo je li sad ipak to nekakav pomak prema, prema boljem pa mi radimo neke dobre korake ajmo to tako nazvati A, ono što je sigurno bitna, bitno je važno da se pojavio hrvatski audiovizualni centar koji sustavno sufinancira animirane filmove pojavio se čitav niz autora koji imaju i umjetničkih kapaciteta da, da iskorače, da se pojave na međunarodnim festivalima, da, da privuku publiku, da se naprosto to bude, da to bude zanimljivo. Pojavio se na Hrvatskoj televiziji emisija Animatik gdje možemo gledati te crtane filmove. Naime, nešto se počelo dešavati. Imali naznake da bi se mogao nekakva serija animiranih hrvatskih filmova za hrvatsku djecu? Pa to je serija je jako komplicirana stvar. Naime, u, u uvodu ove priče bio profesor Baltazar. U to davno vremena je odnos prema kulturi bio drugačiji. Naime, svaka sekunda profesora Baltazara bila je sufinancirana sredstvima RSI za kinematografiju Sr. Hrvatske. Danas je nemoguće naći financijera da se javne novce financira takav jedan serijal. Jedino ko to može su velike televizijske kuće, kao na primjer Hrvatska televizija. Ali to je sad već jedna druga priča. Druga priča. Simone, s ovim animiranim filmom znači li to da vi u potpunosti ulazite u ovaj svijet animacije? Namjeravate se li zadržati? Jeste li dobili neke nove ideje? Pitajte mene osobno ili... osobno? Aha, pa u principu dovoljno mi je animacije, tako da ne stignem razmišljati o svom filmu za sada. <laughs> A nekakav vaš omiljeni crtić? Pa naravno, profesor Baltazar, naravno. Da, ne? da sigurno. <laughs> omiljeni lik u posljednjem izazovu? Svi su mi dragi, ali mislim da mi je Čarobnjak nekako najsimpatičniji. Ovaj naš Hrvo je našić. To je što ne radi ništa. <laughs> Vinko, vaš omiljeni lik? I, generalno... Ovdje, ovdje, u posljednjem. Meni je a, Barbar. Barbar, barbar mi je naj, najdraži lik. On jede svinjetinu, on čupa zube, on je tako jedan agresivan Dobro, tip. Dobro, vi ste ovdje znači na mojoj strani. Ja, apsolutno. Kako ćete proslaviti i obilježiti svjetski dan animiranog filma? Svečano i radno. Naime, radit ćemo animirani film posljednji izazov i radit ćemo da to svoje bude najbolje moguće. Evo, gospodo, hvala vam najljepša. Dragi gledatelji, o sudbini ovoga odojka bolje da ne znate. Vidimo se.